S juniorske razine stigao nam je i pogodak koji je Varaždinu donio sva tri boda protiv Slavena. Patrik Junior Osei Kese, junak je Varaždina, 20-godišnji Ganac pogodio je u 88. minuti, a to mu je prvi pogodak nakon što je iz Akra Lionsa stigao u Hrvatsku. Varaždin je sad šesti, a Slaven deveti u konkurenciji 14 prvoligaških klubova.